E da, evo nas u drugom satu u okviru emisije BH Tjedan uživo. Vidjeli smo i u vijestima što se dešava u Europi kada je u pitanju koronavirus. Do sad neviđene brojke inficiranih zbrajaju se širom Europe, zbog čega sve veći broj zemalja uvodi i oštrije mjere suzbijanja širenja virusa. Rusija i Poljska potvrdile su danas ponovo najveći broj novih slučajeva, dok su u Češkoj, na primjer, brojevi i dalje visoki, a virus se širi velikom brzinom. Njemačka od ponedjeljka ide u takozvani lockdown. Uživo sada idemo do Bona, gdje nas putem Skype-a čeka naša draga kolegica Marina Martinović. Marina, dobar dan, dobrodošla. Evo, na ovaj način u program BHT-a. Dobar dan, Vedrene. Kad govorimo o Njemačkoj, ono što sigurno zabrinjava čitavu Europu jeste najava da Njemačka u ponedjeljak uvodi lockdown i nove mjere. Šta se tu, šta će u stvari biti, šta je predložila kancelarka Merkel? Pa u stvari kancelarka Merkel nije predložila, odnosno premijerke i premijeri saveznih pokrajina skupa sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel su donijeli odluku da se od 2.11. ide u djelomični lockdown. Dakle, to nije lockdown kakav poznajemo još od 3. mjeseca, znači od početka pandemije, nego je to djelomični lockdown. Prethodno se govorilo o nekom soft lockdownu, međutim i ovaj lockdown je prilično težak. Zato što se ponovno zabranjuje ugostiteljskim objektima da rade, hoteli ne smiju više primati turiste, kazališta se zatvaraju, kina se zatvaraju, dakle svi mogući neki kulturni događaji se isto tako zabranjuju, koncerti isto tako i to cijeli 11. mjesec, dakle cijeli studeni. Isto tako se zabranjuju i neke sportske aktivnosti u amaterskom sportu. Bundesliga će se dalje održati, ali tribine će ponovno ostati prazne kao što smo to imali slučaj na proljeće. Ono što ostaje otvoreno zbog toga djelomični lockdown jesu škole i vrtići, dakle to se nije htjelo riskirati da se roditeljima ostavi ta odgovornost da budu i učitelji ovaj put i oni koji odrađuju svoj posao od kuće, nego škole i vrtići ostaju otvoreni, a isto tako crkve, dakle misna slavlja se i dalje odvijaju. Da. Ono što smo vidjeli širom Europe jeste da stanovništvo različito reaguje prilično, ali možemo reći i ujednačeno. Svi su protiv ovih mjera koje će nas ponovo dovesti u karantin i zbog kojih ćemo morati ostajati u kućama. Kako stanovnici u Njemačkoj gledaju na ove mjere? Pa ne znam, možda je još malo rano jer je za mnoge stanovnike u Njemačkoj možda to bio neki novi šok, nekako se nije vjerovalo da će do tog lockdowna možda toliko brzo doći, raspravljalo se jeste o tome, međutim kancelarka Angela Merkel je ipak nekako progurala taj svoj tvrdi kurs u kojemu je zahtijevala jednostavno taj novi djelomični lockdown, ali ja ne bih rekla da su stanovnici Njemačke nekako svi protiv lockdowna, dakle reakcije su različite. Ima i onih koji apsolutno razumiju, zato što strahuju od korone, zato što strahuju od širenja zaraze, ali ima i svakako više onih Njemica i Njemaca nego što je to bio slučaj na proljeće, koji su protiv toga, zbog toga se strahuje od toga da bi ponovno moglo doći, odnosno povećano moglo doći do nekih demonstracija tijekom 11. mjeseca. Da. 16.000 novih slučajeva danas, evo čuli smo i u vijestima prije nekoliko, više od 16.000, dakle to su zaista ogromne brojke. Postoje li podaci kakav to utjecaj i kakve negativne posljedice ostavlja po ekonomiju Njemačke? Znamo da je Njemačka najjača i najbolja, pa eto, evropska ekonomija. Pa u svakom slučaju se Njemačka trudi da bude najjača ekonomija u Europi i u svijetu. To će svakako ostaviti velike, velike posljedice za gospodarstvo. Ugostitelji se već bune, dakle postoji veliko je nerazumijevanje među ugostiteljima i u turističkoj branši zbog ovoga novoga djelomičnog lockdowna, jer će ljudi jednostavno ostati bez posla, jednostavno dakle neće se moći više raditi. Konobare će ostati cijeli 11. mjesec zbog posla, međutim vlada je najavila da će pomoći tim poduzećima, te je najavila da će poduzećima do 50 uposlenika u biti dati neku vrstu odštete od 70% prometa kojega su ostvarili u 11. mjesecu 2019. Za poduzeća više od 50 uposlenika, to bi bilo 70%. A sve to ukupno bi trebalo koštati njemačku državu 10 milijardi eura. Međutim, njemački ministar financija Olaf Scholz je najavio da bi se to moglo uzeti iz paketa od 25 milijardi eura
koji je već na proljeće donesen, a iz kojega je potrošeno tek neke 2 milijarde eura za pomoć tim poduzećima koja su pogođena lockdownom, odnosno koronamjerama. Koliko Evropska unija pomaže Njemačkoj, znamo za ovaj paket koji je nedavno usvojen, koliko se odnosi na Njemačku i da li Njemačka već ima neke mjere u koje teokove će taj novac preusmjeriti? Pa Njemačka ima te mjere jednostavno da će preusmjeriti novac. Njemačka je se prvo zadužila da bi uopće taj paket nekako donijela, ali će preusmjeriti sredstva prije svega u one branše kojima je prijeko potreban taj novac, a to su, kao što sam napomenula, ugostiteljstvo, turizam, dalje kulturne institucije, će sve kulturne institucije cijeli ovaj mjesec biti zatvorene i uposlenici iz domene kulture su već najavili da će oštro prosvjedovati i najavili su da će se buniti jednostavno protiv tih mjera, jer su oni, kao što su rekli, stvarno najviše pogođeni tim lockdownom. Kaži nam kako se Njemačka generalno snašla sa virusom. Neke zemlje su pribjegle vrlo restriktivnim mjerama, Njemačka je to držala do neke određene tačke kada se upalio takozvani crveni alarm i kada se zaista očigledno nije moglo više podnositi sav teret virusa, što po zdravstvenim ustanovama, što po ekonomiju. Jeste, Njemačka je u biti, kada se usporedi, tako barem njemački političari ističu da je Njemačka prilično dobro prošla kroz ovu krizu, pogotovo od samog proljeća, dakle od početka pandemije, u usporedbi s drugim zemljama. Jer ako pogledamo kako je stanje u Španjolskoj, kako je stanje u Francuskoj, u Italiji, Italija se prilično oporavila, ali i sad je već zabrinuto stanje. Dakle, Njemačka je prilično dobro prošla kroz ovu krizu i ovaj sada alarm jeste crveni, ali možda nije toliko duboko crveni kao što je u nekim drugim europskim zemljama i njemačka politika je jednostavno na vrijeme reagirala. Njemački ministar zdravstva Jens Spahn je sinoć za njemački javni servis izjavio da je ovaj lockdown bio potreban, odnosno da jeste djelomični lockdown, da jeste potreban i da je Njemačka upravo ovim djelomičnim lockdownom reagirala na vrijeme za razliku od nekih drugih zemalja u Europi. Pa eto, vidjet ćemo kako će se sve to završiti i hoće li njemačko gospodarstvo to preživjeti i hoće li građani Njemačke to preživjeti. Pa evo, možemo biti sigurni da će bolje se snaći nego mi ovdje. Kada govorimo o zdravstvu, znamo da je najveći teret na zdravstvenim radnicima, na ustanovama, na bolnicama. Mi je, evo, na primjer, ovdje u Bosni i Hercegovini, pa imamo problem i sa testiranjem, sa nedostatkom testova. Na koji način se to rješava u Njemačkoj? Postoji li kriza sa brojem testova? Postoji li te neke konfuzne informacije sa brojem ljudi koji se testiraju? Pa konfuzna informacija, ja mislim, ne postoji. Barem mislim, evo, ja osobno imam povjerenje u njemačku državu i nikako nisam primijetila da eventualno ne mogu vjerovati tim nekim informacijama koje se barem meni čini transparentnima. Dakle, nema neke krize za testove, nema neke krize za testiranje, testira se još uvijek i upravo ove brojke, dakle, neki kritičari govore da su ove brojke sada rekordni, dakle, zaraženih koronavirusom, da ih upravo možemo, tako reći, zahvaliti nekim većim testiranjima, većim broju testiranja nego što je to bio slučaj na proljeće. Ali ovaj djelomični lockdown, dakle, jedan od glavnih razloga zašto je on isto tako, dakle, pored, naravno, zabrinjavajućih brojki koje se penju iz dana u dan, jeste, dakle, zaštita zdravstvenog sustava ovdje u Njemačkoj. Dakle, u Njemačkoj se ne želi jednostavno dozvoliti da se dođe nekako pred neke granice zdravstvenog sustava, da se više jednostavno pacijenti ne mogu primati i da se ne zna kuda i gdje. Da. Također, jedan od problema koji mi ovdje imamo, to je poštovanje epidemioloških mjera. Ne samo mi ovdje u BiH, nego generalno na Balkanu. Da li su Nijemci oštriji sa kažnjavanjem? Pa ja bih rekla da nisu možda oštriji sa kažnjavanjem. Evo, ja sam ili su možda samo svjesniji problema u kome se nalaze? Ja bih rekla da su Njemci generalno nacija koja je vrlo disciplinirana nacija i koja se pridržava ovako većinom mjera koje se tako koje vlada izrekne. Ali evo, ja sam prije 2 tjedna bila još u Bosni i Hercegovini gdje sam provela isto tako, dakle, u Sarajevu mjesec dana i nekako sam imala osjećaj da se ovdje više gleda na to. Recimo, ja kad sjedim u kafić, ako kafić radi, onda u svakom slučaju moram ostaviti svoje podatke kako bi se u slučaju zareze, kako bi se mene mogla
moglo informirati i kako bih ja u slučaju moje zaraze, kako bi se moglo druge goste informirati, što recimo u Bosni i Hercegovini nisam vidjela da je igdje slučaj. Tako da recimo te neke male mjere ovdje u Njemačkoj možda pale na toj nekoj disciplini i građani su jednostavno možda sami od sebe discipliraniji i možda to ima veze sa temperamentom južnih zemalja, da nekako možda mi ne dopuštamo da nam se toliko nešto kaže sa kaži prstom, ali ovdje ako Angela Merkel nešto kaže, onda se to uglavnom poštuje. Da, spomenula si trgovačke centre, trgovine, ugostiteljstvo, turizam koji će najviše ispaštati. Šta je sa školstvom u Njemačkoj? Da li je ono stopirano? Na koji način se odvija nastava? Pa ne, školstvo nije stopirano i upravo to je bilo važno u ovom dogovoru, dakle premijerki i premijera saveznih pokrajina skupa sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel. Škole ostaju otvorene, vrtići ostaju otvorene pod epidemiološkim mjerama, dakle maske se nose. Jedino ako u nekoj općini, u nekom okrugu dođe do stvarno eksponencijalnog rasta zaraženih koronavirusom, onda se može izreći lokalni kompletni lockdown, kao što je to bio slučaj u jednom okrugu na samom jugu Njemačke u Bavarskoj, tako da onda i u tom slučaju onda se jednostavno zaustavlja i školstvo, ide se u online nastavu, ali još uvijek se radi na tome da se u ovom djelomičnom lockdownu omogući đacima da idu u školu i omogući roditeljima da ne moraju sve preuzeti na svoje pleće. Da. Evo još jedno pitanje, pa da te ne zadržavam suviše, vjerujem da si jako zaposlena. Koliko se Njemačka uključila u nabavku i istraživanje o vakcinama? Znamo da se širom svijeta radi različita istraživanja u pronalasku uopšte vakcine. O, vrlo. Njemačka ima jako puno instituta, ima jako puno laboratorija koji su se od početka uključili skupa u dogovoru sa nekim drugim institutima i laboratorijama diljem svijeta i Njemačka je tu, ja bih rekla, jedna od vodećih zemalja u pronalasku nekog cjepiva, nekih medikamenata koji bi mogli pomoći. Ja sad ne bih mogla reći točno koliko instituta, koliko laboratorija radi na tome, ali je to jedna velika brojka i punom parom se radi na tome da se pronađe neko cjepivo, odnosno neki lijek koji bi ublažio eventualno posljedice zaraze koronavirusom. Da. Hvala ti puno, Marina, što si nam donijela evo informacije iz Njemačke, kako se Njemačka bori sa čitavim ovim problemom. Dakle, bila to Marina Martinović, naša draga kolegica sa Deutsche Welle, koja je proteklih nekoliko minuta nam upravo o ovoj problematici pričala.